Lijep pozdrav, ja sam Mladen Svaga, a ovo su naranđe. Da li znate čemu služe naranđe? Uglavnom za jelo preko zime, jel? I za podizanje imunosistema. Rješavat ćemo nejednadžbe, ali prije nego što krenemo, pokazat ću vam čemu još služe naranđe. Dakle, to je to. Možemo ih ovako vrtiti, ne? I to je to. Ako vam treba instrukcije za vrćenje naranđa, javite mi se na web. A prije nego što krenemo ovaj zadatak, preporučio bih vam našu zbirku potpuno rješenih zadataka, univerzalna zbirka potpuno rješenih zadataka, jednadžbe, nejednadžbe, jednadžbe s apsolutnim vrednostima itd. Primjenjiva na sve škole, na MIOC, 5. gimnaziju, matematičke škole, opće gimnazije, tehničke škole i sve ostale škole, cijena prava sitnica, više o tome imate na našoj web stranici. A sad idemo delati ovaj zadatak. Ovdje imamo zadatak klasiku od klasike. To sam vam već objasnio, ali još ću vam jedno objasniti. Dakle, x plus 1 kroz x minus 1 i veće i jednako od 0. To je u ovim našim formulama, koje možete skinuti besplatno s naše web stranice, ili možete zatražiti da ih pošaljemo vam poštom na poklon. To je varijanta pod broj 3. Znači, ovo je treća formula ili treće pravilo, kad imamo a kroz b je veće i jednako od 0. Ovdje sam to stavio, znači prvi slučaj, ako je razlomak veći od nule, to znači da brojnik i nazivnik moraju biti istog predznaka. Dakle, prvi slučaj da je x plus 1 je veće i jednako od nule i drugi je da je x minus 1, to je u stvari brojnik, a nazivnik onda mora biti strogo veći od nule. Znači, ovo je pozitivno i ovo je pozitivno. Prva varijanta nam je plus kroz plus. Zašto nije jednako nuli? Pa, ako bi nazivnik bio jednak nuli, to znači da bi dijelili sa nulom, a znamo od prije da ne smijemo dijeliti s nulom. I drugi slučaj je, ako je brojnik x plus 1 manje jednako nule, znači da je on negativan, i nazivnik mora biti negativan, dakle istog predznaka, da bi, kad ih podijelimo, cijeli razlomak imao vrijednost pozitivnu. Znači ovo tu je plus ili veće i jednako od nule. Dakle, x minus 1 mora biti strogo manje od nule. Opet ne može biti jednak nuli jer nazivnik ne smije biti jednak nuli. I sad ovo rješavamo. X je veći jednako od minus 1, x je veći od 1. Crtajmo, kaže x veći od 1, dakle to su svi ovdje x. Ovdje x je veći od minus 1, tako. Rješenje ovog prvog slučaja je područje gdje se sjeku. Ovdje ide minus 1 je zatvoreni interval, a na 1 je otvoreni interval. Dakle, čitamo x element od 1 do plus beskonačno, da beskonačno uvijek otvoreno, a na 1 je bio znak taj, dakle otvoreni interval. Drugi slučaj, imamo x je manje jednako od minus 1 i x je manje od 1. Crtajmo to, x je manje od 1, to je ovo tu, a od minus 1, ovaj drugi kaže minus 1, znači manje od minus 1, svi manje od minus 1, ovdje je zatvoreni, ovdje je otvoreni interval. Presjek je rješenje ovog drugog sustava, znači minus beskonačno do minus 1. Na minus 1 je taj znak. Ukupno rješenje je prvo unija drugo. Ova ide prije na brojevnom pravcu, pa pišemo x element minus beskonačno do minus 1 u uniji sa 1 plus beskonačno. Tako. To možemo i zapisati ovako. X je manji ili jednak od minus 1 ili x je veći od 1. Ovako obično zapisuju sad po novom u zbirci od Đakić-Lezović. Ovo je klasika, to smo mi svi radili zadnjih 10, 20, 30 godina. Čak mislim da je 50 godina, ali ne sjećam se toga jer bio sam još mali. I to je to. Još puno zadataka na ovu temu sigurno ćete naći u ovoj našoj zbirci. Cijena prava sitnica. Manje od 2 sata instrukcija, a u sljedećem videu ću vam objasniti isti taj zadatak kad je, znači, ovdje je bio veći jednako od nule, a sad će biti manji od nule. To je to, vidimo se u sljedećem videu.